čujemo kada ljetujemo na obali mora, to su cvrčci. Da bi oni cvrčali, potrebna je temperatura zraka od 23 na gore. I cvrčce samo mužjaci. A danas sam mislila otići u potragu za ličinkama cvrčka koje se još uvijek nalaze ispod zemlje. Tamo sišu korijenje biljaka i nakon što provedu oko 2-3 godine ispod zemlje, izlaze na površinu, na travke i tu se nekako primire i u jednom trenutku počinje iz zatka, ovako tu negdje iza, izlaziti mladi cvrčak. To kukuljenje je relativno kratko, nekih 2-3 sata, koliko sam ja imala prilike vidjeti. I to je jedan spektakularan događaj. No, prije toga željela bi vidjeti kako izgleda cvrčak kada je u svom svaku kukuljicu. A nakon što izađe, suši svoja krila i odleti. Nakon toga, znači negdje od 6-7 mjeseca pa do 9 mjeseca, možete čuti u prirodi među pinima to cvrkutanje na stablima, na kori drveta. I tako mužjak privlači ženku. Mužjak prije ugiba, a ženki ostaje još neko vrijeme da izleže jaja. Ono što je zanimljivo i ono što je mene uvijek nekako upadalo u uho, to je ta Ezopova pasna o mravu i cvrčku. Gdje je poanta da je cvrčak lijen, a mrav da je radišan i da, koliko se sjećam, po zimi cvrčak ne može naći hranu jer nije bio vrijedan preko ljeta kao mrav. Međutim, to nije točno, zbog toga što cvrčak živi svega 2-3 mjeseca nakon što izađe iz zemlje, gdje se razmnožava i ugiba. Dakle, nije točno da ništa ne radi. On itekako radi ispod zemlje, znači kao što sam prije rekla u onoj fazi. A kad izađe, onda je to vrlo jednostavno kratko, faza razmnožavanja i ugibanja. I to je to. I sada idemo tražiti ličinke koje su izašle.
Ništa nije crno-bijelo, dobro ili loše, ni crčak, ni mrav. Samo ljudi tako komuniciraju površno i sa predrasudama, jer imaju krutum i sve stavljaju u kutijice, nisu otvorenog uma. I shvaćamo sve jednoobrazno, ne preispitujemo informacije i stečeno znanje jednom, već se držimo kao pijan plota, a um treba razvijati, prije toga dresirati ga, resetirati stečeno, jer je usvojeno, jer ga usvajamo kao naše. I onda se identificiramo sa time i tako kroz sve u životu.